Evo, vraćamo se čitanju našeg romana za djecu, Princeza Hedi i Josipa Petrovića Pjera. Uz ove fine mirise tople čokolade, evo ja sam svoje već malo otpila, nadam se da i vi uživate u toploj čokoladi. I čitamo dalje. A gdje je mama Vlasta? I dalje su mama Vlasta i Jan redovito dolazili na svoju klupu. Kao i inače, bili su u svom svijetu, no ovaj put s iznimkom. Mačak ljubi, Jan više nije bio problem. U više navrata da ga je Jan dodirivao i s njime razgovarao. Čak su se igrali. Na neki čudan, lijep način su postali prijatelji. I mačak ljubi se ponovo ponašao kao prije. Uživao je u suncu, u maženju, s gostima bara i u društvu i brizi sve prijateljice Hedi. Za sve one koji su nam se sada pridružili, naš glavni lik je mačak Ljubi i njegova prijateljica Hedi, koji svojom dobrotom, svojom strpljivošću i svojom upornošću i odvažnošću pomažu. Evo vidite da se ja ponekad s vas pomotam i stalno učim nove riječi. Pomažu dječaku Janu i njegovoj mami. I taj dan su mama Vlasta i Jan na svojoj klupi provodili vrijeme, a s njima se družio i Ljubi. Družio bi se on i dalje s njima, ali u posjet tvornici čokolade, Hedoni i Čokobaru došla su školska djeca iz drugog grada. Došao ih je pun autobus. Pošto Ljubi postao maskota tvornice čokolade Hedona i Čokobara, morao ih ići pozdraviti. Njemu je to značilo puno dodatnog maženja i tepanja. Obožavao je djecu, a i oni su obožavali njega. Učenika je kroz poduzeće Hedona i Čokobar vodila konobarica Hedi, objašnjavajući kako se radi čokolada, čokoladne praline, te koje se vrste čokolada ovdje mogu kušati i kupiti. Napomenula je da su kao poduzeće jedinstveni, jer su oni socijalno poduzeće i većinu zaposlenih čine osobe s invaliditetom. Nakon obilaska i predavanja strpljivo je odgovarala na bezbroj postavljenih pitanja, ali i pitanja koje su postavljale učiteljice. Završavajući razgovor napomenula je da nema djeteta koje ne voli čokoladu i koje ne voli svašta znati o njoj. Naravno, i mi. Sam kraj obilaska je uvijek završavao pred panelom fontane, kroz koju u slapovima neprekidno teče topla, smeđa, mirisna čokolada. Svi su željeli u tu čokoladu umočiti sve prstić, no to se ne smije. I u tome se odgovorno brinuo mačak Ljubi. Tko god bi prstićem krenuo prema paneli fontani, on bi ga značajno pogledao, vragolasto se smijehnuo i nježdo ga svojom šapicom dotakao. Završio je ovaj posjet. Umorio se Ljubi, ali i Hedi. Prije odlaska na zasluženi popodnevni spavanac, Ljubi odluči obići dječaka Jana i mamu Vlastu. Ali dječak Jan je sam sjedio na klupi. Mame Vlaste nije bilo. Ljubi je kao lud trčkarao i tražio gdje god se mogao sjetiti da bi ona mogla biti. No mame Vlaste nije bilo nigdje. Jan je i dalje sjedio sam, u potpunom strahu od Juri po Hedi. Da vidimo što se zatim dogodilo. Ona će sigurno znati pomoći, zaključio je Ljubi. Uspio je dovući do klupe, nakon kraćeg traženja i ona zaključi da je mama Vlasta nekud otišla. Odlučili su sjesti pored Jana i čekati mamu. Sunce je zalazilo i noć se bližila, a mame Vlaste i dalje nije bilo. Događalo se baš ono čega su se najviše bojali. Nisu znali što će. Jan ne može funkcionirati bez svoje mame, a oni ne znaju gdje je ona i kad će doći. Jan je postao jako razdražljiv i gotovo je bilo nemoguće s njim vladati. Klimao se, tresao, mahao rukama, vrpoljio, nekontrolirano vikao, skakao, vrištao. Više mu nije bilo do igre. Hvatala ga je panika. Hedi je pitanjima pokušavala od njega saznati zna li možda on kuda mu je mama otišla. Nije dobila nikakav suvisli odgovor. Potom ga je upitala zna li gdje žive.
I na to nije dobila odgovor. Noć se spuštala, a mame Vlaste nije bilo. Što će? Kako i kamo će čakom Janom? Pitali su se. Nešto moraju učiniti. Ne mogu ga ostaviti samoga u mraku. I Čoko bar se mora zatvoriti. Edi predloži da će ga noćas probati smjestiti kod Ljubija u garderobu. Postavit će privremeni ležaj i s obzirom na to da samo s Ljubijem, osim s mamom, ima donekle prisan odnos, to bi za sada bilo najbolje i jedino rješenje. Ljubi se s time odmah složio, normalno, ako će Jan htjeti ići s njima. Mačak Ljubi je išao ispred, a Jan ga je pratio neprestano se i nekontrolirano, osvrćući i dozivajući svoju mamu. Očito mu je bilo teško, no trudio se poslušati ih. Ipak je osjećao da im može u potpunosti vjerovati. Hedi mu je cijelo vrijeme pričala kako će mu uskoro doći mama, kako će ga zagrliti i odvesti kući. Govorila mu je to nježno i polako, usput naglašavajući da je mačak Ljubi pravi prijatelj i da će on sve učiniti da mu bude dobro. Hedi je Janu i Ljubiju pripremila večeru i dok su oni jeli i pili mlijeko, uspjela je Janu od šefa pogona iz tvornice čokolade nabaviti krevet i postaviti ga u garderobu tih do Ljubijeve košare. Nije mu zaboravila niti s klupe ispred Čoko bara donijeti sve njegove igračke, osim njegovog najomiljenijeg crvenog autića. Nije ga uspjela naći. Ostavivši im upaljeno svjetlo i zaželjevši im laku noć, otišla je u grad tražiti pomoć. Pretpostavila je da sigurno netko iz grada Križevaca zna mamu Vlastu i Jana, pa će tako saznati gdje žive. A možda sazna i kamo je mama Vlasta tako naglo morala ili mogla otići. Ono što je sigurno znala i čega se najviše bojala, a to je da mama Vlasta nikad svjesno ne bi ostavila svoga sina. Previše ga je voljela i obožavala. On je bio njen cijeli život, a i ona njegov. Hedi je čvrsto odlučila dati sve od sebe u nalaženju mame Vlaste. Samo da se njoj nije ništa strašno dogodilo. S paničnim strahom promrmla Hedi. Prava je sreća da imamo mačka Ljubija. Ovdje ćemo napraviti malu stanku, pa ćemo popiti malo tople čokolade i onda nastavljamo dalje s čitanjem.